Disanje se može opisati kao spontani i ritmički mehanički proces. Grčenjem i opuštanjem mišića tijekom disanja nastaje kretanje plinova iz vanjske sredine u pluća i obratno, čime tijelo dobija jedan plinoviti medij za razmjenu plinova. Disanjem tijelo i organe snadbijevamo kisikom i eliminiramo otpadne tvari i toksine iz tijela. Disanjem se eliminira preko 70% otpadnih tvari iz tijela, dok se ostalih 30% izbacuje stolicom, znojenjem i mokrenjem. Svi vitalni organi posredno ili neposredno ovise o kvaliteti zraka koji unosimo u organizam. Nedostatak kisika izaziva umor, napetost i slab imunološki sustav te razne bolesti tijela i duha. Kisik je od ključne važnosti za vitalnost i mladolikost, zato što pomoću njega najbrže i najdjelotvornije čistimo krvotok i punimo tijelo energijom. Disanje je važan most između uma i tijela, te se pomoću daha može utjecati na oboje. Postoje tisuće najrazličitijih drevnih i suvremenih tehnika opuštanja i redukcije stresa. Bar 95% njih počinje rečenicom: opustite se i dišite, polagano, mirno i duboko. Disanjem u tijelo unosimo kisik i ostale elemente prisutne u zraku. Disati znači apsorbirati životnu energiju. O načinu na koji dišemo ovisi količina i kvaliteta unošenog čija u organizam. Dišni sustav sastoji se od dišnih putova i organa koji unose atmosferski zrak u organizam. Sastav dišnog sustava: usno-nosni prolaz, ždrijelo, grkljan, dušnik, bronhi, bronhiole i alveole. Usno-nosni prolaz se sastoji iz usnica, usne šupljine, nosnica i nosne šupljine. U nosu i ustima zrak se zagrije i ovlaži vodenom parom prije nego stigne u pluća. Kada bi čovjek udisao zrak kroz običnu cijev, suh i hladan zrak koji dopire u donje dijelove pluća pogodovao bi infekciji. Zrak koji ulazi kroz nosne šupljine je bolje filtrirani zrak od onoga koji ulazi kroz usta. Zato se savjetuje da se disanje, kad god je to moguće, obavlja preko nosa. Ždrijelo je tjelesna šupljina koja s jedne strane spaja usnu i nosnu šupljinu, a sa druge grkljan. Glavna uloga ždrijela u procesu disanja je primiti zrak iz nosne i usne šupljine i zagrijati ga na temperaturu tijela prije njegovog ulaska u respiratorni sustav. Grkljan je organ dišnog sustava koji je smješten u prednjem dijelu vrata. Organ je cjevastog oblika i počinje otvorom u donjem dijelu ždrijela, a nastavlja se u dušnik ili traheju. Glavna funkcija grkljana je disanje, dok je kroz evoluciju prilagođen i govoru. Posebnu ulogu u zaštiti disanja ima grkljanski poklopac koji spriječava da hrana završi u grkljanu i dalje u dušniku, to jest spriječava apsorpciju i eventualno gušenje. Dušnik ili traheja je cijev kroz koju zrak dospijeva u bronhije. Duboko u grudnom košu dušnik se dijeli na dva glavna bronha, po jedan za svako pluće, a svaki bronh grana se u pluću u sve manje bronhiole. Svi bronhioli završavaju šupljinama nalik na balun koje se zovu alveole ili plućni mjehurići i kojih ima oko 300 milijuna u svakom pluću. Vitalna razmjena kisika s ugljičnim dioksidom odvija se u sićušnim krvnim žilicama u tankim stjenkama alveola. Alveola je najvažniji dio pluća, oblika mjehurića promjera 0,3 mm. Alveole su tvorevina vrlo tankih zidova, kojih u plućima ima oko 300 milijuna. Svaka mala alveola okružena je mrežom kapilara kojima se pridružuju arterije i vene. Razmjena plinova CO2 i O2 se odvija difuzijom na razini alveola. Kada dišemo, zrak struji kroz dušnik ili traheju, u dva velika zračna puta, bronhe, potom u manje cjevčice bronhiole, a potom u sićušne zračne vrećice alveole, smještene u plućima.
Za održavanje života kisik se mora udisati u pluća, zatim procesom difuzije preko alveolo-kapilarne membrane hemoglobin i plazme krvi prenijeti do tkiva i potom u stanice tkiva u kojima se obavlja aerobni metabolizam. Procesi disanja su disanje, vanjsko disanje, unutarnje disanje i regulacija disanja. Vanjsko disanje se odvija u alveolama pluća. Zrak koji sadrži kisik iz vanjske sredine mehaničkim procesom disanja ulazi u alveole pluća. Iz udahnutog zraka u alveolama kisik difuzijom prelazi u krvotok. U isto vrijeme ugljični dioksid difuzijom iz venske krvi prelazi u alveole odakle sa izdahnutim zrakom napušta pluća. Disajni ciklus je nesvjestan proces koji se neprekidno ponavlja, osim ako je zbog poremećaja svijesti nastao poremećaj u njegovoj regulaciji. Vanjsko disanje odvija se u dvije faze, aktivna faza ili udisanje i pasivna faza ili izdisanje. Kretanje zraka prema plućima je aktivna faza vanjskog disanja ili udisanje. Ono je uzrokovano širenjem zida grudnog koša i spuštanjem dijafragme naniže. Udah povećava volumen pluća i u njima stvara područje niskog tlaka. Budući da je tlak izvana, zrak prodire u pluća. Pri maksimalnom udahu promjer grudnog koša povećava se za 20%. Normalni broj dišnih ciklusa je 12 udisaja u minuti, a zapremina udahnutog zraka pri jednom udahu je oko 500 ml. Prema tome, minutni volumen disanja ili količina zraka koja prođe kroz pluća prosječno je oko 6 litara u minuti. U pasivnoj fazi vanjskog disanja ili izdisanje oštric se podiže naviše, a zid grudnog koša se sužava, što dovodi do povećanja tlaka unutar pluća. Nakon što se otvori glotis, tlak unutar pluća izbacuje zrak, zajedno sa oslobođenim CO2 iz krvi u atmosferu. Unutarnje disanje je proces koji se odvija na razini tkiva i stanica, koje iz kisikom obogaćene krvi koriste kisik, a u nju vraćaju ugljični dioksid. Ovaj mehanizam poznat je i kao metabolički proces proizvodnje energije neophodne za život. Unutarnje ili stanično disanje je isti proces koji se odvija postupno u nekoliko koraka, a čiji je rezultat pretvaranje energije pohranjene u molekulama glukoze u upotrebljivu kemijsku energiju u obliku ATP-a. Centar za disanje se nalazi u produženoj moždini i ponsu, a regulacija disanja se odvija kontinuiranim emitiranjem impulsa. Krajnji cilj disanja je održavanje povoljnih koncentracija kisika, ugljičnog dioksida i vodikovih iona u tjelesnim tekućinama. Ljudi često smatraju da se zrak sastoji od molekula zraka, što je dokaz prostorne i vremenske konstantnosti njegovih značajki. Ako razmotrimo molekularni sastav čistog zraka, tada ćemo vidjeti da se zrak sastoji od brojnih plinova. Loše disanje uzrokuje ili pogoršava kronične probleme kao što su astma, alergije, tjeskoba, umor, depresija. I dalje glavobolje, problemi sa srcem, visoki krvni tlak, gubitak sna, pretilost, stres i tako dalje. Ljudski život počinje s udahom koji budi radost u ljudima, a završava s izdahom koji izaziva žalost. Između udaha i izdaha traje život. Bez daha čovjek može izdržati samo nekoliko minuta. Disanje možemo regulirati u nešto više korisnu funkciju nego je samo razmjena kisika i ugljičnog dioksida. Različiti sistemi iscjeljivanja iz različitih kultura odavno su shvatili korisnost disanja za liječenje kao što su joga, tai chi i neki oblici meditacije. Mnogi holistički praktičari vjeruju da je dah veza između fizičkog tijela i eteričkog uma i da je taj duhovni uvid moguć kroz svjesno disanje. Učeći pravilno disanje možete ostvariti niz prednosti kao što su povećanje fizičke energije,
regulacija krvnog tlaka i srčane frekvencije, smanjenje mliječne kiseline u mišićnom tkivu, ravnoteža kisika i ugljičnog dioksida u krvi, poboljšanje imunološkog sistema. Opušteno stanje uma, povećanje kreativne mašte i sposobnosti učenja, fizičko opuštanje i relaksacija, opuštanje anksioznosti i poboljšanje zdravlja. Pravilno disanje omogućava da zdrava krv lakše i brže prenosi kisik i hranjive tvari do svih ćelija u tijelu. Emocionalno smirenje i oslobađanje od stresa. Pravilnim disanjem možete kontrolirati svoje raspoloženje, smiriti se kada ste uzbuđeni, možete naći svoj mir u dahu. Kad je čovjek smiren, diše duboko i usporeno. Čovjek koji je uzbuđen, diše plitko i ubrzano. Kad nas obuzme nemir i stres, kažemo stani duboko, udahni. Prema dugo uvažavanoj tradiciji, Huang Ti ili Žuti car, čija je vladavina počela negdje oko 2700. godine prije naše ere, upražnjavao je oblik vježbanja koji se zvao Tao Yin, sa ciljem da produži svoj životni vijek. Riječ Tao znači vodič, a Yin znači vođenje. Pokreti udova vode protok, cirkulaciju krvi, tako da se tijelo uspješnije obnavlja i pročišćava. Pokreti vode zrak u pluća i iz njih, tako da čovjek može udahnuti više kisika kako bi tijelu pružio hranu i snagu, te da bi se istrošene tvari mogle uspješnije izbaciti iz organizma. Suštinu bavljenja Tao Yinom predstavlja način na koji su pokreti udova dovedeni u vezu sa disanjem. Upravo je ta veza zaslužna da je takav vid vježbanja blagotvoran za zdravlje. Vježbe Huang Tija bile su poznate i pod imenom Tu Na. Riječ Tu znači izdahnuti, a Na znači udahnuti. Vježbanja kojima se bavio Huang Ti bila su vjesnici metoda taoističke meditacije i Tai Chi Chuana. Disanje u Tai Chiju sastoji se od 3 spojene faze. Udah počinje iz baze abdomena, zatim nastavlja preko grudnog koša, to jest pluća, i završava puneći nosne kanale i glavu. Izdah se vrši obrnutim redoslijedom. Važno je znati da je najvažniji energetski centar tijela za pravilno izvođenje vježbi disanja Dan Tian. Dan Tian je i gravitacijski centar tijela ili središte zbivanja u organizmu. Dan Tian je smješten u predjelu koji se nalazi oko 3 cm ispod pupka i u unutrašnjosti tijela na 2/3 udaljenosti od leđa. To je gravitacijski centar tijela gdje je prirodno koncentrirana i balansirana sva težina tijela. Dan Tian znači područje eliksira ili centar uspavane chi energije. Zašto je važan Dan Tian u vježbama disanja? Bez uvida u postojanje ovog centra, nemoguće je pravilno i djelotvorno izvoditi vježbe disanja. Dan Tian predstavlja izvor energije za svako ljudsko biće, jer majka za vrijeme trudnoće daje djetetu hranjive tvari i kisik pomoću pupčane vrpce koja ih spaja, a sve to se odvija u području Dan Tiana. Vježbom abdominalnog disanja usmjerava se koncentracija prema Dan Tianu, što će rezultirati stvaranjem i akumuliranjem energije chi. Koncentracijom na Dan Tian jača se chi, što će uvjetovati normaliziranju probavnih funkcija. Energetski se jača donji dio tijela. Vježbom ostvarujemo unutarnji mir. Meditacijom na Dan Tian postiže se ravnoteža energija dvaju velikih kanala, Ren Mei i Du Mei. Vježbom disanja, povratak u djetinjstvo, aktiviramo funkciju Dan Tiana. Putem disanja unosimo u organizam potrebnu energiju. Disanjem u tijelo ne unosi samo kisik koji je potreban za oksidaciju tvari u organizmu. O načinu disanja ovisi ljudsko zdravlje, jer ono određuje količinu i kvalitetu čija koji unosimo u tijelo. Nepravilno disanje remeti prirodan chi, te energetska napajanja čovjeka. Chi energija koja se dobiva unošenjem hrane i vode u organizam stvara se i konzervira radom unutarnjih organa.
Energija čovjeka sastoji se od energije koja je postojala prije napuštanja majčine utrobe i energije koja se stvara tijekom života. Ova prva je u biti energija koju dijete prima od majke za vrijeme trudnoće. Energija koja se stvara nakon rađanja započinje prvim udahom. Postoje razne tehnike disanja. Jedne se izvode u mjestu i to su takozvane statičke vježbe. Druge se izvode u kretanju i zovu se vježbe u kretanju. Treći način učenja pravilnog disanja je putem meditacije. U statičkim i krećućim vježbama tijelo se polako isteže i savija u svim pravcima, što potiče bolju cirkulaciju čije energije, masiranju unutarnjih organa i širenju grudnog koša. Prilikom vježbi disanja vrhom jezika morate dodirivati nepce. Na taj način ćete uspostaviti kružni protok čija. Prilikom izvođenja vježbi disanja jezik ima ulogu sklopke u energetskom krugu. Disanje možemo usporediti sa strujnim krugom. Da bi struja mogla teći strujnim krugom, moraju se zadovoljiti uvjeti, a to su izvor napona, što je u našem slučaju zrak, vodič, što su u tijelu dišni organi i energetski kanali, i trošilo, to jest čovjek. Uz to moramo naglasiti veliku važnost jezika koji regulira protok energije. Energetski centri. Energetski centri su važne točke na tijelu čovjeka. Nalaze se na putovima energetskih kanala i usko su povezani s protokom čija. Kada či poteče energetskim centrom, otvara se energetsko polje koje se širi tijelom. Jahači stav. Jahači stav je najčešći položaj prilikom vježbi disanja. Pri ovom stavu postiže se potpuna opuštenost koja dovodi do procesa potpunog disanja. Ukorjenjivanje stopala. Kada izvodite vježbe disanja, stvorite si osjećaj kao da su vam stopala korijenje koje prodire duboko u zemlju. Tako ćete pospješiti stabilan stav i crpiti energiju yin koju apsorbirate iz zemlje. Mentalna projekcija. Pošaljite energiju u tlo i osjećajte kako dišu dlanovi i stopala. Na taj način ćete pospješiti kretanje čija cijelim tijelom. Stopala i dlanovi se nalaze na perifernim dijelovima tijela i ako do njih dovedete či, znači da je protekao cijelim tijelom. Preduvjeti za pravilno disanje. Stanite u udoban stav. Usmjerite vaše misli prema unutra. Opustite tijelo. Pogled je vezan za vježbu. Vrh jezika postavite na nepce. Disanje spustite u dantien. Dišite budistički ili taoistički, ovisno o vježbi. Nakon završene vježbe položite ruke na dantien. Neidan Qigong. Neidan doslovno preveden s kineskog jezika znači unutarnji eliksir ili metoda cjelovite cirkulacije koja se kompletno odvija unutar tijela u smjeru unutarnja. Drugim riječima, to je metoda vježbanja u kojoj se či generira na nivou abdomena i provodi kroz cijelo tijelo mentalnom koncentracijom i kontrolom disanja. Kad se uspostavi kompletna kontrola nad cirkulacijom čije energije, nazivamo vještinom Neidan. Kada se energija skupi u abdomenu metodom Neidana, ona se dalje svjesno provodi po čitavom tijelu. Prvi korak u vježbanju unutarnjeg Qigonga je taj da se vježbanjem pravilnog disanja či generira u abdomenu. Kad se skupi dovoljno energije, pristupa se metodi koja nas uči kako se energija vodi kroz dva glavna kanala, upravljački i sabirni, što se u Neidan Qigongu naziva mala cirkulacija čija. Treća i najnaprednija metoda je znanje o upravljanju energijom cijelog tijela, kroz 12 kanala. Tada govorimo o velikoj cirkulaciji čija.
Kako je riječ o vježbi u kojoj mora djelovati u potpunom miru, osluškujući zbivanja u dubini organizma i upravljajući svim procesima, možemo slobodno reći da se radi o meditaciji. Mala cirkulacija čije energije prakticira se kroz dva glavna kanala koji prolaze sredinom trupa, duž prednje i stražnje strane tijela. Kanal koji prolazi prednjom stranom tijela nazvan je sabirni kanal ili Ren Mei, a ima funkciju kontroliranja ravnoteže yin energije u tijelu. Kanal koji vodi duž leđa zove se upravljački kanal ili Du Mei, a njegova je funkcija kontroliranje ravnoteže yang energije. Velika cirkulacija čija. Chi se u velikoj cirkulaciji generira u dantijenu, da bi se dalje vodio po cijelom tijelu i svim kanalima. Tom se meditacijom dovodi u specifično stanje, koje uz pomoć koncentracije i kontrole disanja svjesno aktivira chi i šalje ga kanalima po cijelom tijelu, što se povoljno odražava na tjelesno i mentalno stanje cijelog organizma. Ta pozitivna energetska promjena dovodi do uravnoteženja energije tijela, akumulacije, mogućnosti samoizlječenja, a u najvišem stadiju do projiciranja energije van tijela. Usmjeravanje čija. Kada se ovlada velikom cirkulacijom čija, može se započeti s naprednijim tehnikama koje pojačavaju chi još efikasnijom kontrolom volje. Prva metoda zove se usmjeravanje čija. Cilj je punjenje zone dantijena energijom da bi baza abdomena postala elastična kao lopta. Što se više energije akumulira u dantijenu, veći je protok. Tehnika usmjeravanje čija sastoji se od gašenja svijeće s početne udaljenosti od 50 cm i povećava se kada to postane lako. Ekspanzija čija. Druga metoda zove se ekspanzija čija. Sastoji se od ekspandiranja čija nakon formiranja sfere koja cirkulira tijelom. U tu svrhu, dok izdišete, morate vizualizirati chi kako se širi iz tijela u svim smjerovima formirajući sferu u čijem je centru dantijen. Ova vježba ne samo da postiže simetrično širenje čija, već omogućava da energija prispije u sve stanice u tijelu. Fokusiranje čija u dlanove. Prilikom izvođenja vježbi za fokusiranje čija u dlanove može se zauzeti paralelni, jahači ili sjedeći stav u lotosu. Prva od ovih vježbi je grljenje lopte u kojoj ruke formiraju kružnicu ispred tijela, ali se vrhovi prstiju ne dodiruju. Izdišući prenosite chi do ruku i prstiju, zamišljajući razmjenu energije s jedne strane na drugu. Chi treba teći rukama prolazeći istovremeno kroz obje ruke i cirkulirajući simultano u oba smjera. U drugoj formi ruke kao da drže košarkašku loptu ispred tijela. Da bi se dobio osjećaj jednolikog toka energije, dlanove treba pokretati povezano kao rotiranje zamišljene lopte. Nakon rotiranja prijeđite na stiskanje lopte. U ovoj vježbi zamišljate kao da dlanovima i prstima stišćete loptu. Prilikom udaha razmaknete dlanove, a prilikom izdaha približite. Kada osjetite da vam dlanovi prilikom približavanja bubre, postigli ste malo majstorstvo u vještini. Metode pravilnog disanja. Pod metodama pravilnog disanja podrazumijevamo način na koji pokrećemo abdomen prilikom udaha i izdaha. Tehnike pravilnog disanja su budističko disanje i taoističko disanje. Želimo li živjeti dugo u dobrom zdravlju i vitalnosti, započnimo s tehnikama pravilnog disanja. Budističko ili prirodno disanje. U budističkom disanju udah se vrši na nos, a izdah na nos ili usta. Dok se udiše, baza abdomena se širi prema van, a za vrijeme izdaha uvlači se. Budističko disanje je specifično za mirovanje. Taoističko ili invertno disanje. Invertno ili obrnuto disanje poznajemo kao taoističku praksu jer su je primjenjivali taoistički redovnici u svojim vježbama. Ovo disanje ima tok suprotan od prirodnog,
pa se u nauci naziva invertno ili obrnuto disanje. Metoda taoista zahtjeva obrnuto kretanje abdomena od prirodnog. Kod udaha abdomen se uvuče, a kod izdaha izbaci. Taoističko disanje je karakteristično za pokret kao što je tai chi. Postoji veliki broj vježbi pravilnog disanja. Neke od njih prikazane su ovdje, a to su povratak u djetinjstvo, otvaranje i zatvaranje, transport čija i 8 brokata. Povratak u djetinjstvo. Vježba povratak u djetinjstvo je važna kao prva vježba za povratak pravilnog disanja. Lezite na leđa i dlanove stavite na trbuh. Vrh jezika stavite na nepce. Počnite disati tako da prilikom udaha podižete trbuh, a izdahom spuštate. Na početku će taj pokret možda biti isprekidan, ali vremenom će teći glatko i ujednačeno. Dišite na ovaj način 10 minuta dnevno, sve dok vam to ne postane normalno. Vježba otvaranje i zatvaranje. Postoje 2 varijante ove vježbe koje se odnose na pokrete ruku. U vježbi otvaranja prilikom udaha ruke kružno otvaramo, a prilikom izdaha zatvaramo. U vježbi zatvaranja proces je suprotan. Transport čija. Vježba transport čija, pored uspostave energetske ravnoteže unutar tijela, ima ulogu da vježbača uputi u prve značajne korake ka učenju tai čija. To se vidi u kretnjama ruku. Prvo učenje vezano je za opuštenost pokreta, drugo za usporeno gibanje tijela, treće učenje otkriva tehniku koja povezuje pokret i disanje u jednu cjelinu, što znači da određeni pokret rukom prati udah, odnosno izdah. Transport čija. Konkretno svako podizanje ruku prati udah, svako spuštanje prati izdah, svako širenje ruku od sebe prati izdah, dok svako privlačenje ruku sebi prati udah. Dok izvodimo vježbu, pogledom pratimo dlanove, jer na taj način držimo koncentraciju u okviru vježbe. 8 brokata. Sama vježba sastoji se od savijanja i istezanja tijela u svim pravcima, što masira unutarnje organe, pospješuje protok čija i cirkulacije krvi. Time blagotvorno djeluje na visoki pritisak, srčane i psihičke smetnje, anemiju, smanjuje smetnje probavnog trakta itd. Forma 1. Korist ove vježbe je da jača abdomen i organe probave, da pospješuje probavu i skida suvišne naslage sala sa trbuha. Forma 2. Ovom vježbom stimuliramo cirkulaciju krvi i skladno se razvijaju grudi. Forma 3. Ova vježba poboljšava i jača funkciju trbuha i slezene. Forma 4. Ovom se vježbom uspješno liječe kronična oboljenja i jačaju unutarnji organi. Forma 5. Ova vježba masira probavne organe, otklanja bolove i napetost, a djeluje i na smirivanje živčanog sistema. Za one koji pate od bolova u lumbalno-sakralnom predjelu, kao i za bolove koji se ponavljaju kod nekih žena za vrijeme mjesečnog ciklusa, ove vježbe daju dobre rezultate u otklanjanju tih bolova. Forma 6. Ova vježba služi za jačanje funkcija bubrega i struka, kao i sprječavanje zatvora. Savijanje tijela prema naprijed masira bubrege, što poboljšava njihovu funkciju. Forma 7. Izvodeći ove pokrete razvija se veza između uma i tijela, povećava apetit kod anemičnih osoba, regulira krvni pritisak i sprječava zakrčenje krvnih sudova. Forma 8. Ova vježba stimulira cirkulaciju krvi, otklanja zamor, sprječava zatvor i pojavu hemoroida. I na kraju možemo zaključiti. Disati znači živjeti. Kvaliteta života ovisi o razini čija.
Disanjem, umom i seksualnom energijom jačamo či. Proces koncentracije i protoka čija potiče razvoj druge supstance šen. Šen se pročišćava i postaje šu. Legenda kaže, onaj koji dosegne šu stekao je neuništivo tijelo i postigao besmrtnost.